Blagdani u gradu vratili su se na gradski Klanjički trg. U skladu s epidemiološkim mjerama održao se Božićni sajam. Godine smo odlučili ipak tako da, budući je prošle godine nije bilo zaista nikakvih događanja i ljudi su na neki način željni nekakvih događanja, ove godine smo ipak odlučili da to napravimo nekom manjem obliku. Blagdani u gradu ove godine isključivo i samo na trgu Antuna Mihanovića, dakle na otvorenom, jasno je svima zbog epidemioloških razloga. Međutim, nismo nikako htjeli preskočiti našu manifestaciju. Započela je dočekom Svetog Nikole i priredbom dječjeg vrtića Kesten. Božićni sajam, naši domaći su to izlagači, uglavnom hobisti, dječji vrtić škola, školska zadruga, OPG-ovi iz našeg kraja. Na sajmu su svoje proizvode izložili domaći OPG-ovi, ali su se uključili i oni najmlađi. Smo se uključili na način da smo skuhali fini hot dog i tople kobasice, te su vrijedne kolegice izrađivale pšenicu, božićne buketiće te kuglice božićne. Imamo proizvode od Latica ruža. Mi se inače bavimo uzgojem damaćinske ruže, rose damascene, i od tih latica radimo proizvode koji su džem, liker, slatko od ruža, radimo prirodne sapune, kozmetiku, kreme, sušimo latice za čaj. Izrađivali smo, na primjer, male vazu koje smo stavljali pšenicu i zasadili ju. To mi je možda najdraže. Zatim smo radili razne čestitke od običnog papira sa nekakvim borovima i takvim stvarima. Napravili smo razne druge ukrase, anđeleke i takve stvari. Ima puno toga što mi je drago i veselili smo se dok smo radili i tako. Nakon otvorenja Božićnog sajma održana je priredba osnovne škole Antun Mihanović s plesnim, pjevačkim i recitacijskim točkama. Tako se blagdanski duh vratio u centar Klanjca. Anđeli u odjelcima bijelim spustili se plešući nad krajem cijelim.